Poštovani gledatelji Mreže TV, lijep vam pozdrav. Na početku smo konsenzusa. Današnja emisija posvećena je i politici i zdravlju budući da nas trese koronavirus. Moj gost je docent Joško Markić, liječnik u Kliničkom bolničkom centru Split i jedini liječnik u Splitskom gradskom vijeću. Gospodine Markić, dobar dan, dobrodošli. Dobar dan. Ima li razloga za paniku? Higijena je pola zdravlja. Trebamo li se toga malo više držati? Mislim da smo zaboravili na neke premise koje smo evo i mi, liječnici, u tijeku svog školovanja često ponavljali i isticali, a to je da su i higijena i čistoća, što se kaže, pola zdravlja, ali i kolika je važnost prevencije u očuvanju i unapređivanju tog zdravlja. Ja bih ovdje evo pozvao sve naše gledatelje, sad smo u fazi ove polu karantene, samoizolacije, posebnih mjera, pa ako imate vremena malo utipkajte u svoje pretraživače na kompjuteru ime Andrije Štampara, dakle preteče prevencije ne samo na ovim našim prostorima, nego i osobe i liječnika koji je mnogo toga učinio za unapređenje zdravlja praktički u cijelom svijetu. On je bio i jedan od osnivača, možemo kazati, prvi predsjednik glavne skupštine Svjetske zdravstvene organizacije i u svom radu je upravo isticao, a to je dugi niz godina prošlo od toga, koliko je važno javno zdravstveno djelovanje i kolika je važnost javnog zdravstva, promicanja svih onih mjera koje će nam očuvati zdravlje i unaprijediti ga. Kad kažemo javno zdravstvo, svi pomisle, evo sad je to dio zdravstvenog sustava, kolika je važnost bolničkih, primarnih ordinacija, nas liječnik, odnosno svih zaposlenika u zdravstvenom sustavu, od medicinskih sestara, inženjera, radioloških tehničara i tako. Međutim, važnost je i odgovornost i naših sugrađana u promicanju i očuvanju zdravlja, da pače možda čak i bitnija od nas medicinskih profesionalaca. Tako da evo mene posebno žalosti današnjim danom i proglašenjem ovog posebnog režima ponašanja da moramo i da uspijemo pročitati na određenim portalima da su neki ugostiteljski objekti u Splitu se jutros otvorili, da rade mimo naputaka i naredbi o postupanju civilne zaštite, tako da evo ja se nadam da se to neće ponavljati i da će svi naši sugrađani pokazati uistinu zavidnu razinu i samokontrole i zavidnu razinu, možemo tako kazati, pridržavanja svim onim mjerama koje su propisane od strane civilne zaštite. Pa nadamo se da su ljudi shvatili, da moraju shvatiti ako čuvaš sebe, da čuvaš i druge, pa da smo sami sebi ipak važni i svojim obiteljima. Govorimo svi o higijeni. Postoji li higijena u politici? Pa evo, kako posljednjih dana... To je ona druga pod navodnike. Kako posljednjih dana smo se svi osvijestili na novo o važnosti i pranja ruku i o važnosti održanja higijene i tog nekog socijalnog distanciranja u nekim stvarima, pogotovo ako ste bolesni, ako imate neke respiratorne simptome, nije pristojno i ići u društvo i širiti bolest oko sebe. Tako ja vjerujem da je u ovim razdoblju pred nama, barem u ovih prvih 30 dana gdje svi očekujemo da će možda život biti malo usporeniji u nekom dijelu, da ćemo se osvijestiti i razmisliti malo i o higijeni, dakle u političkom životu, ne samo u političkom životu, nego i u javnom djelovanju i o tome koliko i kakvu potporu dajemo ljudima koji su u tom političkom životu, kojim načinom izabiremo one koje izabiremo da nas predstavljaju u tijelima od lokalne razine do državne i u svim onim predstavničkim tijelima koja se biraju i o tome što onda ti ljudi u toj politici, u svom javnom djelovanju daju nama nazad kao društvu i koliko unapređuju naš život i kvalitetu našeg života. Ja često kažem, na engleskom se, mi se ovdje, evo tako ste i vi mene predstavili dijelom kao političara, Englezi kažu public servant, dakle javni, ne službenik, nego onaj koji služi javnom dobru, narodu, kao predstavnik koji bi svojim djelovanjem uistinu morao se izboriti da
narodu i da javnosti i da javno dobro bude na prvom mjestu. Dakle, koliko se uistinu osobe i ponašaju na taj način. I onda, naravno, pratiti, ne zaboraviti one greške koje su se dogodile, jer često se zaboravi što je ko i kako i kada radio, pa se pređe preko toga i uistinu da izbori budu onaj praznik demokracije gdje ćemo birati najbolje među nama i one koji će nas na dostojan način predstavljati i učiniti život bolji svima nama. Da, mi smo poznati nekako po amneziji, ali ja se nadam da će nas i ova kritična situacija nečem naučiti. Pa je, javno dobro treba biti na prvom mjestu. Interes svih nas, odnosno nas kao društva, zajednice i djelovanje svih onih koji su u tom javnom životu treba biti na način da se poboljša kvaliteta života svih nas. Evo, ova bolest i ova situacija nas uči kako se brzo stvari mogu promijeniti, kako nam sad već neke tehnološki napreci nisu toliko na prvom mjestu, kako nam neki izlasci ili egzotična putovanja nisu toliko bitni. Danas nam je praktički najbitnije kako sačuvati svoj život, odnosno zdravlje nas i svih onih naših najbližih. U ovom dijelu nekako ističemo našu najstariju, najranjiviju populaciju. Međutim, moramo biti svjesni da i bolest, ne samo ova, nego i one koje će dolaziti s vremenom, može pogoditi svih nas i da uistinu život, evo, bi trebao imati neki možda malo konkretniji, humaniji, realističniji cilj, počev od toga da svi jedni drugima pomognemo, pa barem na nešto malo koliko možemo i da svi budemo nekako sretni i zadovoljni. I da svi malo više pričamo međusobno, da komuniciramo, da se naučimo slušati, da se naučimo dijalogu koji izgleda nestao. Je, pa često kažem, ja ne vjerujem da se u različitim političkim opcijama javno dobro, odnosno ono što smatramo javnim dobrom, toliko razlikuje da nikad ne može doći do jednog suglasja kako iznjedriti najbolje rješenja. Imate 10 ljudi, imat ćete 10 različitih razmišljanja, međutim u dijalogu u kojem uvažavate jedan drugog, u kojem primarno uvažavate argumente i dobru stručnost i pripremu, ja vjerujem da se može doći do najboljeg rješenja. Gradski ste vijećnik, ima li kakvih naznaka? Hoće li biti sjednica gradskog vijeća, online ili nešto slično? Pa da, evo, upravo je u tijeku rasprava među vijećnicima. Imamo naznaku da bi se trebalo držati elektronična sjednica gradskog vijeća. Način na koji će to biti izvedeno još nije poznato. Hoće li to biti nekakav video telekonferencijski poziv ili onako glasanje, koje će teme biti na dnevnom redu. I tako, evo, ostaje da se vidi, ali svakako ono što mora, grad mora funkcionirati, gradske institucije moraju funkcionirati. Nažalost, ne samo zbog sadašnje situacije ove zdravstvene epidemiološke, grad ne funkcionira dobro, mi se relativno rijetko susrećemo na sjednicama gradskog vijeća i mislim da se tu mora postići jedan određeni napredak za ubuduće. Što bi po vama trebala biti tema prve sjednice, bez obzira na način kako će se ona odvijati u gradu, osim korone? Pa ja se nadam, evo, da ne da bi trebala, nego da i hoće biti barem jedan dio mjera koje grad sa svoje strane u okviru svojih nadležnosti mora predložiti da bi se ova situacija, odnosno teški položaj u kojem su se mnogi naši sugrađani sada našli, financijski, materijalno, zbog bilo kojih drugih razloga koji ih sada ograničavaju u svom redovitom djelovanju, da grad sa svoje strane učini sve što može da se to olakša. I naravno da posljedice onda i za dalje budu sve i lakše i da budu manje nego što se evo može očekivati. Puno toga je ova situacija poremetila, ne sada trenutno i u ovom razdoblju koje je bilo neposredno iza nas, nego je poremetila i poremetit će u razdoblju koje je pred nama. Nažalost, u Republici Hrvatskoj je otprilike 1/4 gospodarskih aktivnosti
se temelji na turizmu i nekim uslužnim djelatnostima koje se vežu uz turizam. Ja vjerujem da je puno toga čak i u našem gradu, možda i više iz područja te djelatnosti, tako da će ovo imati svoj utjecaj i to treba nekako ispraviti što se prije može i da sve to nekako prođe bezbolnije za nas, a pogotovo za one sugrađane čija je egzistencija ugrožena. Moramo, nažalost, biti svjesni da će mnogima zbog ove sada situacije, dakle, uz zdravstveno, to ima prioritet u svakom trenutku, ali i ova redovita egzistencija biti ugrožena. Znači, osim borbe za zdravlje, slijedi nam borba za radna mjesta i toga moramo biti svjesni u svakom trenutku. I borba za bolju kvalitetu života. Ono što ja očekujem da se puno više učini u našem gradu, dakle, grad mora i nekako svoje aktivnosti i svoje financijske resurse usmjeriti na to da ojača i infrastrukturu grada i da otvori mogućnost za ulagače, ali isto tako je iznimno bitno uz socijalnu komponentu i osjetljivost da učini sve kako bi se i kvaliteta života u našem gradu povećala. U ovom socijalnom dijelu ja često citiram gospođu Barbarić iz Udruge Most koja je rekla, ja je u tome potpuno podržavam, naš grad mora biti prepoznat i šire kao grad solidarnosti i uistinu se nadam da ćemo to i postati, ali i grad koji će uistinu pružiti ljudima koji ovdje žive dobru kvalitetu života, počev od mjesta za rekreaciju, od šetnji, od Žnjana, Marjana, to su nam prevrijedni resursi. Što, dakle, nije samo dio ove bolje kvalitete života, već ima i svoj utjecaj na zdravlje naših ljudi. Rekreacija, bili su evo i amandmani redovito budu na gradskom vijeću kada se raspravlja o proračunu, pa ja sam nekoliko puta ispominjao tu rekreaciju, koliko je bitno da se potiče rekreacija naših sugrađana. Dakle, zdravi stilovi života, zdrava prehrana, da smanjimo pretilost koja već sada uz evo, ovu epidemiju i pandemiju koronavirusa i problem pretilosti postaje jedan epidemijski problem. I evo, to je poruka svima nama koji smo u javnom životu i to bi nam trebala biti nekako misao vodilja u našem djelovanju. Ja jesam liječnik, pa su te teme možda meni malo bliže nego i svima, ali uistinu to je u pravoj smislu riječi javno dobro koje treba biti evo poticaj svima. Prijeti li nam betonizacija, Marijana? Pa ja se nadam da nije, ali i da neće biti i da evo i naši sugrađani su tu, oni se uvijek i dobro izorganiziraju i ukažu na sve ono što nije dobro i kao što nisu dopuštali mnogo toga u gradu da se loše napravi, vjerujem da će svojim djelovanjem to nastaviti dalje i da će evo i kako se budu bližili izbori to imati na umu kod sljedećih izbora i da će uistinu Marijan ostati ono što je pluća našeg grada. Opet ponavljam, u sadašnjoj situaciji i ove bolesti i ograničenog kretanja ponovo moramo postati svjesni koliko je važna i ekologija i održavanje čistog zraka, čistog okoliša i Marijan tu uistinu je nešto što moramo evo čuvati, što nam je Bogom dano, možemo kazati, i moramo ga sačuvati ne samo za evo trenutne nas generacije, nego i one buduće. Nažalost, Marijan je nešto što nam se dogodilo opet dijelom, jer smo išli prema nekim rješenjima i na načinu rješavanja problema koji nije bio usklađen sa strukom. Svi, evo, redovito svaki dan pratimo pres konferencije našeg kriznog stožera i svi u medijima, i to mi je drago, ističu koliko je bitno da u ovoj situaciji slušamo stručnjake i pratimo sve ono što stručnjaci kažu. Kad kažemo stručnjaci, ne bilo tko, nego dakle najpametnije, najstručnije osobe u našoj državi. Tako da, evo, žao mi je što je Marijan krenuo isto na način da kad su se neke sanacijske mjere donosile, i o tome sam na gradskom vijeću isto tako upozorio, nitko od šumarske struke nije bio za te mjere i čim se struka nekako marginalizira, onda dobijemo nažalost ono što nije
ono što bi trebali dobiti. Struka nam je potrebna doista svuda. Spomenuli ste Žnjan. Gradonačelnik gospodin Andro Krstulović Opara je nedavno iznio jedan prijedlog za Žnjan i neke puste milijune koji nam trebaju. Što mislite? Hoće li se to uspjeti realizirati? Pa, čisto, evo, trenutno vremena do sljedećih izbora i ovog aktualnog mandata gradske vlasti je još malo preostalo, tako da vjerujem u njihovom mandatu neće. Mnogi rokovi koji su bili najavljivani su do sada više puta prekoračeni, tako da evo, ne vjerujem ni da će ovaj rok biti ispoštovan. Ono što svakako ja moram i kao oporbeni vijećnik i hoću i vjerujem da svi to isto razmišljamo, treba podržati sve ono što je dobro promišljeno, što je dobro isplanirano, što je dobro pripremljeno i što ima svoju stručnu, urbanističku, građevinsku podlogu, dakle, s ciljem da se poboljša kvaliteta našeg života naših sugrađana koji će onda na tom Žnjanu koristiti kupališne sadržaje, rekreacijske sadržaje i sve ono što se tu planira napraviti. U kom smjeru će to ići, ostaje da vidimo, ali ja bih evo volio da uistinu priprema projekata, stručna procjena, elaborati budu nešto bez čega nećemo srljati u projekte. Ne zato što evo ćemo putem shvatiti da taj projekt nije dobar, nego zbog toga jer ćemo u te loše pripremljene projekte potrošiti milijune i milijune novaca, a to smo vidjeli i u sada ovom prethodnom razdoblju s nekim projektima koji su spektakularno dobro najavljivani, a nisu završili niti blizu dobro. Dakle, potrošili smo mnoge milijune novaca, nismo dobili ništa dobro, a mogli smo ih u puno, puno bolje iskoristiti, uložiti u naše umirovljenike, u poboljšanje sanitetskih ili nekako, možemo kazati, higijenskih uvjeta u našim školama. Svi smo u ovoj situaciji postali nekako jedanput svjesni da, na primjer, zahodi u školama nisu onako... Da, nedavno ste upozorili na to. Je, dakle, svi onda odjedanput postanemo svjesni da nema dovoljno sapuna, da nema dovoljno higijenskih potrepština. Pa evo, moglo se bilo uložiti u to. Mene je neugodno iznenadilo da u cijeloj Hrvatskoj imamo evropski projekt voća i povrća u školama, odnosno mlijeka u školama, gdje se na jedan način promiče zdrava prehrana. Naše škole, mnoge nemaju te kuhinje organizirane, pa tako ne mogu sudjelovati u tim projektima mlijeka ili dijelom sudjeluju samo u ovim projektima voća. Evo, znači, može se uložiti u to. Svaki onaj projekt koji nam propadne, mi moramo biti svjesni da smo izgubili nešto dobro. Dakle, znači, nije samo problem u manjku novca, nego promišljanja. Očigledno, je. Sve treba. Ja sam stajališta, treba biti ambiciozan, treba raditi, treba pripremati, ali bolje pripremiti nešto 3 mjeseca sporije, pa da se dobro pripreme, da imamo realne rokove, da imamo dobro pripremljen projekt i onda krenuti u realizaciju. Ja vjerujem da će i svaki naš sugrađanin to podržati. S tim, naravno, evo, da se vrati na tu higijenu u politici, moramo biti svjesni i odgovornosti svih naših građana, da se ništa od toga ne može postići, evo, samo aktivnošću grada, odnosno države, da svi mi moramo svojim primjerom sudjelovati u tom prikupljanju sredstava da se nešto poboljša. Pa evo, jučer sam pročitao, bila je izjava i pape Franje koji je kazao da je jedan od razloga zbog situacije ove koje imamo u Italiji i ta, odnosno jedan od krivaca bi mogao biti i svi oni koji u svom djelovanju ne plaćaju porez, ne pridonose državi i na taj način potkradaju, odnosno oduzimaju ona sredstva koja se mogu iskoristiti za javno dobro, za bolnice, za škole, za vrtiće, za bolje ceste, za bolje prometnice i sve u tom smjeru. Dakle,
nažalost, ne smijemo dopustiti da se kaže, pa evo, ako je netko zamračio određeni dio novca, pa nema veze, i drugi su, dakle, moramo ići sa tom higijenom, ne samo higijenom ruku, nego i higijenom u našem okružju, da potičemo najbolje moguće načine ponašanja i ophođenja i da uistinu evo i pokušamo kad smo u prilici, a to su evo biranje tih javnih dužnosnika, da biramo one koji su najbolji. Može će nas ova situacija sad pomalo osvijestiti sve zajedno? Pa ja se evo nadam da evo prebrodit ćemo nada i ovo. Nada umire zadnja, tako kažu. Prebrodit ćemo i ovo. Često kažemo naš narod je uistinu pokaže i svoju srčanost i svoju solidarnost u najgorim trenucima. Pa sjetite se mnogih humanitarnih akcija gdje će i naši umirovljenici sudjelovati u svakom prikupljanju novca za liječenje djece, za opremanje bolnice, tako da ja vjerujem da ćemo iz svega ovoga izaći evo jači i da ćemo to prebroditi nekako na zajedničko zadovoljstvo svih. Živjeti moramo, raditi moramo. Što političari u ovom trenutku mogu učiniti? Pa evo, političari ne trebaju stvarati prepreke onima koji moraju odlučiti što je najbolje u ovom trenutku, ako to kažemo u ovom epidemiološkom i zdravstvenom trenutku, a u svim drugim trenucima, dakle, stvarati uvjete i poticati da najbolji od nas i najstručniji od nas imaju priliku iskazati u onom području svoje stručnosti. Pa evo, ako ćemo u području grada, razvoja grada, pa ajmo, pitajmo građevinare, urbaniste, što vi mislite, otvorimo javne rasprave, pa onda poslušajmo što nam struka kaže, držimo se toga, pa ćemo onda i Žnjan i Marijan i sve ono što treba i GUP napraviti u tom smislu što nam struka kaže da je najbolje. Dakle, politika može, odnosno političari, pokazati određeni smjer, neke stvari razložiti, stvoriti uvjete i onda pustiti uistinu stručnjacima i stručnim promišljanjima da nam daju najbolja rješenja kako do toga doći. Ima li političkog trgovanja? O tome svi pričaju. Pa evo, svi pričaju, pa tako te priče čujem i ja. Ja mogu samo pretpostaviti da ima, međutim nekih spoznaja nema. Svi oni koji imaju neke konkretne spoznaje, to bi trebali prijaviti nadležnim institucijama ove države. Brzo će nam proći ova godina, približit će se lokalni izbori, priprema li se SDP Splita? Pa evo, ja vjerujem da se svi pripremaju, predstoje nam još i parlamentarni izbori, ali evo, ono što je nekako trenutno u fokusu svih nas je i šta i uistinu i treba biti u fokusu svih nas, da svi na svojim radnim mjestima, u svom okružju, uistinu pomognemo i našim umirovljenicima, i svim starijima, i svim nemoćnima, da nekako ovo razdoblje prebrode najblaže, odnosno s najmanje nekih nuspojavi ili negativnosti, da pomognemo i stvorimo uvjete da uistinu sačuvamo radna mjesta i da kvaliteta života u ovom gradu bude bolja. Ono što evo je moja nekako trenutna aktivnost je u ovom profesionalnom dijelu u bolnici, a onda ćemo pomalo o tome. Najbitnije je, i ja sam uvjeren da će ovo proći, ali ako prođe, a da neke pouke ne izvučemo, onda nije dobro. Onda prošla baba s kolačima. Tako neka. Doktore Makić, najljepše vam hvala na gostovanju. Hvala. Poštovani gledatelji, bio je ovo još jedan Konsenzus. Nadam se da se vidimo u isto vrijeme, na istom mjestu za 7 dana. Ostanite mi zdravi. Lijep vam pozdrav.